U Selcima je svečano otkriveno spomen obilježje poginulom hrvatskom branitelju i pripadniku 4. gardijske brigade Hrvatske vojske Traženu Bogdanoviću. Sveta misa zadušnica upriličena je u Župnoj crkvi Svetog Ante. Prisutnima su se obratili umirovljeni pukovnik Marko Vukasović, zapovjednik 1. pješačke bojne 4. gardijske brigade, predsjednica Omiške udruge roditelja poginulih hrvatskih branitelja Gordana Krstić, gradonačelnik Omiša Ivan Kovačić, dožupan Luka Brčić, umirovljeni general bojnik Hrvatske vojske Damir Krstičević, jedan od ratnih zapovjednika ove slavne postrojbe pobjedničke Hrvatske vojske, te majka poginulog Dražena Marija. Također su ovoj svečanosti prisustvovali predstavnici općina i susjednih sela, a svečanost je pjesmom uveličala klapa pasika. Umirovljeni pukovnik Marko Vukasović prisjetio se ratnih dana kao i nesebičnost i junaštvo ratnog suborca. Ratni put Dražena Bogdanovića počeo u 114. brigadi, konkretnije u kampu za obuku specijalne postrojbe Radmanove Mlinice. Taj kamp je bio u sastavu 114. brigade i egzistirao je do kraja 1991. godine. Krajem 1991. godine kompletna postrojba prelazi u sastav 4. gardijske brigade. Nažalost, Dražen Bogdanović je stradao u jednoj specijalnoj zadaći koja se odvijala na prostoru Glamoča u travnju 1992. godine. Svečan je ovo događaj kada se prisjećamo velikog hrvatskog branitelja pripadnika 4. gardijske brigade Dražena Bogdanovića. Predsjednik gradskog vijeća zahvalio se svima koji su uveličali ovaj događaj. Pa današnji događaj je prije svega jedan svečan događaj, hvale vrijedan na svaki način, jer ovo malo selo je dalo prvo jednog pravog viteza junaka, a onda mu je na kraju napravilo ovako veliku svečanost i jedan krasan spomenik. Stvarno mi je drago što se ovako puno ljudi odazvalo, puno dobrih ljudi, što je puno ljudi dobrih pomoglo u svemu ovome. Posebno bih zahvalio generalu Krstičeviću koji je došao iz Zagreba da oda počast, ali i njegovom ratnom zapovjedniku, pukovniku Marku Vukasoviću. Mi smo kao grad učinili što smo mogli, učinit ćemo i više, ali vidim da je ovdje selo najviše učinilo i svaka im čast i na tome je čestitan, a nažalost ne mogu ne reći koliki je to gubitak za ovu dragu porodicu, ali evo, bar na neki način da se zajednica oduži. Voliti domovinu i dati život za nju može čovjek koji u sebi nosi vjeru i ljubav. Iz njihove žrtve naučimo što je potrebno za naš život danas, jer mi smo dio lijepe i ponosne hrvatske domovine.